Lijek koji gasi žeđ. Ramazan je naš mjesec posta. I dok prestajemo unositi hranu i piće u svoja usta, imamo nešto mnogo ukusnije i nešto što mnogo bolje gasi žeđ da ih zamijeni. Ramazan je mjesec Kur'ana. Bismillahirrahmanirrahim. Šahru Ramadan alladhi unzila fihi l-Kur'an. U mjesecu Ramazanu počelo je objavljivanje Kur'ana. Elhamdulillah na ovoj knjizi, za njene riječi istine i njene riječi svjetlosti, koje kada se zakotrljaju na jeziku mijenjaju svaku ćeliju naših tijela. Čine nas pokornijim i sretnijim, čiste nas od gorčine i boli, čiste od patnje. Riječi Kur'ana nas liječe. Mi smo slomljeni i razjedinjeni ljudi. Naš ummet je razbijen i podijeljen. Naše porodice žive u odvojenim sobama, odvojenim životima. Povrijeđujemo jedni druge i onda se još branimo zbog takvih ružnih, uvrijedljivih postupaka. Kao pojedinci imamo promjenjiva i neuravnotežena osjećanja. Preosjetljivi smo. Privrženi smo mnogo čemu što nije Allah dželešanuhu ili njegov poslanik sallallahu alaihi wasallam ili njegova vjera. Naša slomljena srca čine da se osjećamo usamljeno, tako da postajemo osjetljiviji na riječi i postupke drugih ljudi, što nas onda samo još više slama. Kur'an može izliječiti sve to. On spaja naše komadiće i dijelove u cjelinu i smiruje naša uzavrela osjećanja. Potrebno je samo da ga učimo. I učimo. I učimo. Ono što nas liječi jeste učenje Kur'ana na arapskom, čak i kada smo u tome spori poput puža. Čitanje prijevoda je vrlo važan aspekt razumijevanja, ali ono nije ljekoviti balzam. Naš lijek je Kur'an. Što god da vas muči, boli i tišti, bila to bol u leđima ili slomljeno srce, Kur'an u sebi nosi lijek za to. Priča se kako je sin šejha Ebul Kasima el-Kušejrija bio teško bolestan. On je, govoreći o tome, kazao: bio sam očajan. Strepio sam za njegov život i to me je strašno opteretilo. Onda sam vidio poslanika sallallahu alaihi ve sellem u snu i ja sam mu rekao za stanje svoga sina. On mi reče: gdje su ti ajeti izlječenja? Probudio sam se i razmišljao o tome, pa sam pronašao 6 ajeta za liječenje. Bismillahirrahmanirrahim. وَيَشْفِ سُدُورَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ. I grudi vjernika zaliječiti. وَشِفَاءُ لِمَا فِي السُدُورِ. I lijek za vaša srca i uputstvo i milost vjernicima. يَحْرُجُ مِنْ بُطُونِهَا شَرَابٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ فِيهِ شِفَاءٌ لِلنَّاسِ. Inna fi zalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Iz utroba njihovih izlazi piće različitih boja koje je lijek ljudima. Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil-mu'minin. Mi objavljujemo u Kur'anu ono što je lijek i milost vjernicima. Wa idha marid fahuwa yashfin. I koji me, kad se razbolim, liječi. Kul huwa lillezina amanu hudan wa shifa. Reci: on je vjernicima uputstvo i lijek. Sadakallahu l'azim. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Onda sam ove ajete napisao na papir, potopio ih u vodu, a zatim dao svom sinu da tu vodu pije, i bijaše to da se oslobodio svoje bolesti.
Na trenutak se dobro zamislimo nad činjenicom da ova knjiga riječi sadrži riječi Boga, Allaha stvoritelja. Onaj ko je stvorio planine, izgovorio je ove riječi. Onaj ko je stvorio žirafu, izgovorio je ove riječi. Onaj ko je stvorio drveće na kojem niče purpurno i zeleno lišće, izgovorio je ove riječi. 1. Allah jedini, Kur'an je riječ svemogućega Boga. Uči Kur'an. Neka arapske riječi teku tvojim jezikom i tvojim srcem. Ako ti jezik zapinje i posrče, znaj da su tvoje nagrade još veće i ne dozvoli da te ta poteškoća odvuče od učenja. Neka se tvoj jezik kotrlja preko harfova. Kada učiš s lahkoćom, dobivaš 70 nagrada za svaki harf. Sad u Ramazanu. Kada ti je pak teško, dobivaš dvostruko više nagrada. Kao što nam poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem govori: onaj ko je vješt u učenju Kur'ana, s pisarima je, plemenitim, odanim melekima. A onaj ko uči Kur'an zamuckujući i s teškoćom, dobiva duplu nagradu. Nagrade koje sipaju poput kiše sapiraju nas koliko i same riječi. Živimo u eri olimpijada, slavnih kuhara i postdiplomskih studija. Mi smo generacija supermama koje rade važne poslove s visokom odgovornošću. Mi smo generacija koja shvaća da naporan, marljiv rad određuje uspjeh. Uzmimo tu energiju koja ključa i primijenimo je na naš dom i na naš din. Hajdemo se duboko posvetiti Kur'anu, učenju i pamćenju Božjih riječi koje liječe naša umorna srca i iznevjerene nade. Budimo izliječeni. U našim srcima i našim životima neka Kur'an izliječi naše porodice i naše komšiluke. Neka se učenje Kur'ana rasprostre i prekrije ummet našeg voljenog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem lijekom za ono što nas boli. U ovom mjesecu posta naslađujmo se riječima uzvišenog Allaha. Tvoj lijek, moj lijek, naš lijek, Kur'an. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. Gospodaru moj, zbog tebe postim, u tebe vjerujem, na tebe se oslanjam i tvojom hranom se iftarim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله.
حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدًا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقامًا محمودًا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Oh,
kome seđedu činiš brate, kaži bratu svom, gospodaru svih svjetova, Rabbu jedinom, Rabbu jedinom. Gdje je brate tvoj gospodar, gdje je njegov dom? Okreni se, dragi brate, svuda bdije on, svuda bdije on. Dal on vidi, dal on čuje, kad je dan i noć? On sve vidi, on sve čuje, ima nad svim moć, ima nad svim moć. On pretvara kamen drvo u obični prah. Zato, brate, srcem kaži Allah, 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 Allah. Velik ti si, Bože blagi, veličinu sveti priča, moćan ti si, sve govori o moćnosti tvoga bića. Allah, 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 Kerim Allah. Velik ti si, moćan ti si, on ti koji svemir stvori, nebo, zemlju, sunce, mjesec i na nebu zvijezde gori. Allah, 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 Allah. Svjedoči tebe Boga, čovjek, zvijer, drvo, voda, kamen srca, studenoga. Allah, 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 Allah. Cijela i ja sitan seđdući.
činim, gledajući tvoja djela. Allah, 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 Allah. Kerim Allah. I pustinsko cvijeće je procvjetalo. Kako na planini očekivane kiše nikako nije bilo. Mještani su bili u krajnje nezavidnom položaju. Najzad odlučit će se pomoliti Bogu za kišu. Okupivši oko sebe svoje izgladnjele deve, neugledne ovce i slabašnu djecu, uputili su se ka obližnjem brdu. Tu su se molili gospodaru, čak su i žrtve prinijeli, ali uzalud. S neba ne pade ni kap kiše. Upravo kada su se spremali na povratak u selo, jedna starija žena povika: "Stanite, slušajte me, kod Halime ima jedno dijete iz Meke. Otkako im je ono došlo, kuća im je sva u izoblju. Očito to je veoma sretno dijete. Dovedimo ga ovdje među nas. Možda nam tako molitva bude uslišana." Nekolicine iz grupe odmah odoše do Halime i upitaše je da dječačića ponesu do brda. Ona ga uze u naručje i uputi se ka odredištu. Usput, baš kada htjede to njegovo ružino lice pokriti i od sunca zaštititi, na nebu ugleda kako se jedan bijeli oblak njima približava i natkriva. Dijete, praveći mu hlad, Halima je već bila uvjerena da ovo nije obično dijete, ali skrivala je to svoje saznanje. Nitko me ništa nije govorila. Kada je stigla, jedan od okupljenih odmah uze dijete iz Haliminog naručja, te glasno reče: "Ovo je Muhammed iz Meke, koji je kući u koju je došao donio veliko blagostanje. Gospodaru, iz ljubavi prema njemu podari nam kišu." Odmah nakon ovoga nebo napuniše kišni oblaci i malo pređašnje bijeli oblak koji je uspod djetetu pravio hlad. Pretvori se u veliki kišni oblak, odjednom planinom padje, prolomiše se sretni uzvici. Kiša, kiša, kiša. Sada je na planini bio bajram i pustinsko cvijeće uspravi svoje vratove. Planina se iznova proljepša. Od onda stoka se nasiti trave, a ljudi se nasitiše mesa i mlijeka. Možda većina njih ništa nije zapazila, ali bilo je i onih koji su sve dobro pratili i sami došli do saznanja da je dječačić uzork njihovog novog blagostanja. Radosna vijest. Muhammed je bio veoma sretan u Medini. Mnogo je zavolio ovaj grad. Brzo su mu prolazili dani u Dajđinoj kući. U jednom od njih, zajedno sa svojom dadiljom, Umnijemen, sjedio je u vrtu. Ulicom su prolazila dvojica Jevreja. I ugledavši dječaka, zastadoše i počeše ga ispitivački posmatrati. Djelovali su kao da su najzad našli osobu koju traže. Uznemiren njihovim upornim pogledima, Muhammed je ustao i ušao u kuću. Jevreji odmah upitaši Umni Emen za ime dječaka. Ona je bila zbunjena, nije ih
poznavala i strahujući da Muhamedu ne nanesu kakvu štetu. Upitala ih je, a zašto vas to interesuje? Ne bojte se, on liči na dječaka za kojim tragamo. Molimo vas, samo nam recite njegovo ime. Rekoše oni, dadilja uvjerivši se da došljaci ništa loše ne smjeraju, reče im da se dječak zove Muhamed. Na ovu vijest obojci oči zasjaše. Pogledaše se međusobno i nasmiješiše se. Sve su prilike da su napokon našli onog pravog, zamoliše dadilju. Molimo vas, možete li zovnuti dječaka da dođe? Umni Emen im udovolji želji i dovede dječaka. Pažljivo su ga posmatrali i uz dopuštenje pogledali mu leđa. Na njima je Muhamed imao veliki crveni biljeg sa malim dlačicama po sebi. Ugledavši ga, jevreji odmah uzbuđeno povikaše. Jeste, to je on. Dadilja ih je sva u čudu gledala. Ništa nije razumjela. Jedan od njih dvojce nastavi. Ovaj dječak bit će posljednji Božji poslanik. Njegov izgled u potpunosti se slaže sa opisima u našim svetim knjigama. Onaj drugi dodade. Ovo na njegovim leđima je pejgamberski biljeg. Kada odraste, napravit će velika djela. Dobro, pazite na njega. Jevreji se na kraju lijepo zahvališe i odoše. Tako se u Medini pojaviše prvi tragovi očekivanog vjesnika. Svako se pitao, je li to baš on? A uvijek je bilo lijepo vidjeti ga. Blago onima koji su imali tu čast da ga vide. 28. dan, suze Muhameda alejhi salat. Vrijeme je brzo prolazilo. Muhamed je već bilo 12 godina. Rasao je u ljubavi u Amidžinoj kući. Jednog dana Ebu Talib se počeo pripremiti za put u grad Šam. Robu koju je natovario na svoje deve planirao je tamo prodati i na taj način djeci osigurati egzistenciju. Muhamed je bio tužan što je njegov Amidža planirao ići na put. Zar se nakon oca, majke i djeda sada mora rastati i od Amidže? Razmišljajući na taj način, oči su mu bivale pune suze. Izmakao se u jedan čošak i počeo tiho plakati. Njegov Amidža je sve to upratio, mada se pravio da ne vidi. Odmah priđe svome bratiću i nježno ga upita. Zašto plačeš, duša moja? Muhamed je pognute glave obrisao suze, hvatio uzde natovarene deve te je rekao, zar ćeš me i ti napustiti, Amidža? Nemam ni oca, ni majke, ti ideš, a kome ćeš me ostaviti ovakvog? Ove riječi do srca zabolješe Ebu Taliba. Zaista, kako može otići i ostaviti ga ovako tužna i uplakana? Stoga, odmah je odlučio povesti čega sa sobom. Rekao mu je da se odmah spremi. Kad su čule za ovu Ebu Talibovu odluku, ostale Amidže i tetke usprotivše se tome. Put je opasan, vrijeme je veoma toplo, ne možeš ga voditi u Šam. Međutim, Ebu Talib ih nije poslušao, te se on i Muhamed popeše na deve i u velikoj karavani krenuše na put. Obojica su bili veoma sretni zbog toga. Svaki dijelić zemlje. Muhamed je jahao odmah iza Amidžine deve. Sunčeva žega poklopila je svaki dijelić zemlje. Dok je karavana sporo napredovala po zlatno-žutom pjesku, na nebu se odjednom okupi nekoliko svilinkastih oblaka koje je nadkriše. Jedan poveliki bijeli oblak spusti se baš iznad deve na kojoj je jahao Muhamed. Na ovaj način putnike nije ošamutila vrućina i oni su jako udobno putovali. Svi su uživali putujući pod hladovinom oblaka što su ih pratili.